I evo nas na novoj avanturi, novoj planinarskoj turi. Danas idemo na jezero Jesenica i vodopad na rijeci Jesenici. Jezero nastalo još 2014. u vrijeme velikih padavina, odnosno ni poplava. Dugačko je, koliko sam vidio, nekih 200 metara. Ne znam, nisam našao tačan podatak njegove dubine. U svakom slučaju sada imamo pješači nekih 6 do 7 km. Ima nas poprilično dosta. Koliko sam dobio informaciju, 52. Ima nas tu od 6 do 86 godina, tako da je baš raznoliko. Dan nam je poprilično fin, nije nešto toplo, ali ugodno je za hodat, tako da ne sumnjam da će nam biti lijepo i gore kad stignemo. Do sada mi se čini poprilično svježa. Temperatura je nekih možda 7-8 stepeni, sigurno nema više. Mislio sam da će biti topliji. Na prvoj većoj pauzi, pa nastavljamo dalje, hodamo već nekih 40 minuta, imamo sigurno neki sat i pol do 2. Zanimljivo je kako ovdje svako malo možete naići na neki slapi vodopad koji se ulijeva u ovu rijeku Jesenicu. Tako da je ovo već, mislim, 4. ili 5. koji se ulijeva na jedne strane. Što znači da je izuzetno bogato voda. Hajde te uslika. Stigli smo do vodopada Jesenica, koji je upravo tu. Zaista je interesantan. Sad, da li je to zbog ovih voda što su nedavno kiše padale, pa je ovako impozantan, ali je poprilično i veliki, ima neki 7-8 metara, možda čak i više, ne znam da li je ona dubina, tako da ne može čovjek točno cijeniti koliko je visok, ali je zaista lijep i masivan i bučen poprilično. Tako da idemo dalje, imamo još nešto malo do jezera. Trenutno je pola 12, mislim da smo negdje oko 12 gore, što će biti neka 2,5 sata, znači u jednom smjeru, kako smo i planirali. Bilo nam je se vrijeme zatvorilo, očekivali smo čak možda da će i kiša biti, ali opet sad sunce progrijalo, što znači da možda i neće.
što bi bilo jako dobro. Ali sviđa mi se čak, što više je ovdje bilo možda još ljepše doći dok malo izlista za neki mjesec dana, ali sigurno će biti manje vode, osim ako bi među vremena opet padali neke obilne kiše, ali potom potom bit će valjda prilike da opet dođemo i kada bude ostalo ovo sve ovdje. Zaista je lijepo šetati ovdje, gotovo 90% vremena idemo kraj rijeke. Ono što je zanimljivo da smo nabrali čak 15 većih pritoka Jesenice, što s lijeve, što s desne strane, a dok je jedan drugi učesnik nabrojao preko 30 sa svim i onim manjim pritokama koje mi nismo ni brojali. Ali eto, ovi veći imaju sigurno 15. Idemo dalje. Pogledajte ovu boju rijeke, kako je zaista lijepa i čista. Čak što više malo na Ugar liči, ali mislim da je malo od Ugara masivnija, sigurno da jest, ali je zaista lijepo. A vidimo ovdje još sa desne strane još jedan pritoka koju mogu računati kao 16. Evo još jedna zanimljiva stvar, ovdje možemo vidjeti snijeg koji je zatrpan lišćem, ali je dosta tvrd. I također imamo gore još jedan. Tako da znači da ovdje ima slabo sunce. Evo ga gore još jedan. Ovaj dio ovdje je zanimljiv, što je nekako odjednom življivo sve. Kako učestnici, tako i priroda nekako je drugačija. Čak se ptice čuju što nisam imao priliku da čujem dok ovdje idemo pored ove rijeke Jasenice. Sad je ovdje već malo sve zelenije, budi sve više biljke, vjerovatno što ima možda više sunca nego onaj dole dio. Ali opet s druge strane dole nismo vidjeli snijeg, a ovdje ima. Evo ga, stižemo do jezera, ovdje iza ovoga, a tu je brdo koje je išlo od ozgo i zatvorilo Jesenicu i napravilo jezero. I evo ga tu jezero. Ćemo li ići gore dalje, jel? Ima dalje. Ne znam, Boga. Kako se zove ovo jezero? Jesenica. Jesenica. Mora se onda kupati, vidite. Probaj. A, jesmo.
Pazite čistoće ove vode. Nerealno čisto. Evo ga, završili smo pauzu na jezeru Jesenica. Zaista nam je lijepo, sad je još i sunce dobro pogrijalo, sad je već 1:20. Znači imali smo poprilično dobru pauzu od nekih sati nešto. Tako da sad idemo lagano nazad. Evo nam neki opet 2,5 sata do početne tačke. Uveliko već na povratku. Gledamo već neki skoro sat vremena. Vrijeme nam se pomalo i zatvara, što sigurno može znači samo jedno, a to da bi nas mogle i kapi iznenaditi. Što se čisto nadam da neće. Onda idemo lagano prema Jesenici koja je dosta posjećana Zastavac. Odnosno na rijeku Kozicu kada se ide prema Zastavcu. Tako da je lijepa priroda, baš opuštajuća. Evo kao što sam i pretpostavio, počela je malo kiša propadivati. Samo se nadam da neće malo jači udar. Ima i poprilično koji nismo spremni toliko za kišu. Među njima sam ja, naravno imam samo ovu vjetrovku, ali mislim da nismo daleko od početne tačke, možda imamo još neki kilometar i pol, ne bi rekao da ima više. Tako da, iako bude kiša, ne bi trebalo puno da pokusnijemo. Evo ipak nam je prestala kiša, tako da opet sada ugodnije za hodati. Imamo još neki kilometar i nešto do autobusa. I evo nas skoro da smo stigli. Moje procjene su bile skoro 100% tačne. Jer sam rekao vozač da dođe u 3:30, a sada je 3:33 minute. Što znači da sam bio tačan jer sam ja zadnji. A ovi su vjerojatno čak i ranije došli. Što je tu sasvim precizno davanje informacija. U svakom slučaju bilo nam je lijepo na ovom izletu. Bilo nas je i poprilično dosta, kako sam u početku rekao. Tako da očekujemo ovdje da ćemo opet doći kad bude izlistalo sve, kad budemo imali prilike. Ali u svakom slučaju ovo tura nije za svakoga, jer po uređajima pokazuje da ima neki 18 km oba smjera, što zapravo i nije neka kratka tura. Lagana jest u smislu da nema neki preveliki uspona, da je sve makadamski put, s tim što ima ti par mjesta gdje je voda, gdje je blato, ali i to vjerujem sada što je bilo kiša, inače ne bi to trebalo da bude. U svakom slučaju za sve one koji žele da posjete ovo jezero za auto, i baš i nije, mada sam vidio neki da su prošli s autom, ali za neke džipove ili neka viša auta sigurno da se može i dalje otići. Ali ako se odlučite pješke ovdje od ove Rasite za Pomorje, znači morate računati minimalno neki 5 sati hoda u oba smjera, sat gore dole u zavisnosti od tempa koji imate. Ali u svakom slučaju možda po meni najljepše doći ovdje neki mjesec, možda maj, eventualno juni ili neka tamo je rana jesen, septembar. To je to što se tiče ovoga vloga, a mi se vidimo u nekom od narednih. Lijep pozdrav.